Lijep pozdrav, dobar dan. Danas je 22. u mjesecu, ali između ostalog je i 18 mjeseci od kad je potres zadesio grad Zagreb. Dakle, godinu i pol dana je prošlo od kad je potres zadesio grad Zagreb. Zgodno je za znati da je recimo nakon onog potresa koji je bio 1880. HNK u Zagrebu izgrađena za 16 mjeseci. Da je neboder u Ilici krajem 50. godina prošlog stoljeća je izgrađen za otprilike 13 mjeseci. Da je Empire State Building sagrađen za 16 mjeseci. Da je recimo Brazilija, cijeli grad, sagrađen za 41 mjesec. A za 18 mjeseci u ovoj našoj zemlji je resorni ministar Horvat zaključio da je zakon neprovediv i da ga treba mijenjati. Da je zakon neprovediv, to smo znali kad smo imali ga u raspravi i ukazivali na činjenicu da je problem zakona da se neće moći provoditi. I sad ministar Horvat, šef Fonda Vanđelić, a i premijer Plenković postoje kroničari naših doma. I oni lijepo samo konstatiraju da je zakon neprovediv i da obnove, isključivo govorim o obnovi Zagreba i prošle godine po dana od potresa, i da obnove neće biti. Pritom je i premijer Plenković nedavno konstatirao da se gospodin Vanđelić bavi politikom. Pa on ga je gurnuo politiku, da vas samo podsjetim, ideja da gospodin Vanđelić ide u kandidaturu za gradonačelnika grada Zagreba. Došlo je vrijeme da premijer Plenković, resorni ministar Horvat i sačuvar konstatiraju društvo. Obnove Zagreba nema. Nek se Zagreb sam bavi s tim, nek se dvije susjedne županije koje su imale štetu od potresa bavi s tim, a nemojmo se maltretirati izmjenu zakona i obećavajući ljudima ono što se neće i što se ne može realizirati. Ključno je pitanje zašto je tome tako. Tome je tako između ostalog što ste trebali imati ideju, trebali ste znati kako to raditi i što činiti, razlikovati popravke koje su trebali biti odmah, dati mogućnost isplate sredstava kojim su ljudi sami građani mogli nešto učiniti, konstruktivnu obnovu koju traži vrijeme, energiju, znanje i trud i transformaciju pojedinih dijelova grada u neke nove vrijednosti, odnosno u neke nove dijelove. Od toga nema ništa. Govorimo o jednoj velikoj nuli. Zakon o obnovi se ne provodi na području grada Zagreba, neće se ni provoditi. Za obnovu zgrada javne namjene nije nam trebao zakon. Za obnovu zgrada javne namjene nema niti jedan jedini alibi. Zašto natječaji već nisu vani i zašto se to već nije krenulo i nije počelo raditi. Pri tom moram naglasiti još jedan. Novci su sjeli na računu državnog proračuna su negdje od druge polovice prosinca prošle godine. Moramo ih potrošiti, odnosno iskoristiti u roku od 18 mjeseci. Obnova Zagreba nakon potresa, govorim u Zagrebu, a riječ je još o dvije županije koje su imale posljedice, je fijasko ove vlade, nesposobnost ove vlade, bezidejnost ove vlade. Apsolutno se žele baviti nekim drugim stvarima, ali kad se treba baviti konkretnim poslom, kad mi se zada konkretan zadatak, to nisu u stanju niti riješiti. Što se tiče Banije, odnosno Banovine, moram se referirati, dakle ono što tamo država radi, radi popravke krova, radi popravke dimnjaka, radi popravke eventualno zabatnih zidova. Ono što se na Baniji vidjelo, a to je da su pojedinci svojim privatnim novcima, dakle svojim određenim aktivnostima, krenuli obnavljati. Pa to je šamar, da šamar ne može biti veći. Potres je pokazao sve razmjere nečinjenja ove vlade na čelu gospodina s gospodinom Plenkovićem. Obećavati da, davati lažnu nadu da, govoriti sad ćemo ovo ili ono da, ali stvarno raditi jedno veliko ne. Dakle, nek izađu vam i ne kažu, građani grada Zagreba, snađite se sami, grad Zagreb, brinite se o gradu Zagrebu, država je od toga digla ruke i je stvarno digla ruke od grada Zagreba i građana grada Zagreba. I jasna im je poruka, građani grada Zagreba, ako se možete snaći, snađite se, ako ne, ne. Mene nebrojeno, tu stvarno moram ovako jednu osobnu, ljudi susreću na ulici i pitaju,
I onda im ja pokušavam odgovoriti. I kad im krenem odgovarati, zaista shvatim razmjere nečinjenja vlade gospodina Plenkovića. Hvala lijepo.